savezništvo buduće SDP-a i MOST-a i ili predsjednik Milanović šta je bi tako potencijalno savezništvo mogao da potiše? Vidim da riječi Hrvoja Zekanovića imaju dosta velik odjek. Ali Hrvoja Zekanovića... Vidim da riječi Hrvoja Zekanovića imaju dosta velik utjecaj. A inače, jedna zanimljiva informacija, jutros smo uhvatili Hrvoja Zekanovića kako prima instrukcije od glasnogovornika HDZ-a prije svojih istupa. Toliko o tome odakle dolaze te informacije. Što se tiče